Prije samog sastanka Vijeća sigurnosti, Rusija je navela da je spremna proglasiti pobjedu na 4 referenduma u istočnoj Ukrajini, ali iz UN-a stiže jasna poruka da referendumi nemaju legitimitet prema međunarodnom pravu. Ne mogu se nazvati pravim izrazom volje naroda. Obraćajući se Vijeću sigurnosti, 4. put od početka ruske invazije u februaru, ukrajinski predsjednik zatražio je da se Rusija izbaci iz svih međunarodnih organizacija, uključujući i Ujedinjene narode. Provođenje takozvanog krimskog scenarija i još jedan pokušaj aneksije ukrajinskih teritorije znači će da se s ovim predsjednikom Rusije nema o čemu razgovarati. Aneksija je potez koji ga stavlja samog protiv cijelog čovječanstva. Ruski ambasador Vasilj Nebenzija upozorio je da ovi referendumi možda nisu posljednji. Sada Kijev odbacuju ne samo stanovnici Krima i Donbasa, već i regija Herson i Zaporižja. Ovaj proces će se nastaviti ako Kijev ne prizna svoje strateške greške. Učinili su to 2014. a sada to rade opet. Zato uopće ne sumnjam da će to pokušati učiniti i zato je krajnje važno da se tome odmah suprotstavimo. Ambasadorica Thomas Greenfield kaže da planira iznijeti na glasanje u Vijeće sigurnosti nacrt rezolucije kojom se osuđuje Rusija već krajem ove sedmice. Rusija će sigurno upotrijebiti veto, ali Sjedinjene Države i saveznici tada planiraju ovo pitanje iznijeti pred sve 193 članice UN-a na Generalnoj skupštini. James Bay, Al Jazeera, the United Nations.